apsolutno. Povodom dana općine Medulin u Banjolama je svečano otvoreno novo reciklažno dvorište Kamik koje se nalazi nasuprot sabirne stanice i nadomak benzinske crpke. Simboličnim rezanjem vrpce ovaj važan infrastrukturni projekt otvorili su čelni ljudi općine Medulin i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Važnost je ogromna, dakle cilj projekta je povećanje odvojenog prikupljanja otpada i smanjenje odlaganja komunalnog otpada na obradu na Županijski centar za gospodarenje otpadom. Dakle, jedan i drugi cilj su ostvareni ovim projektom i ne samo u smislu komunalne infrastrukture koja je izgrađena opreme, nego i u smislu edukacije i promocije samog projekta, čime radom u biti sa od najmlađih do naših najstarijih stanovnika u biti kroz edukaciju i kroz način organizacije upravljanja vlastitim kućanskim otpadom u biti dolazimo do rezultata sa većim odvojenim prikupljenim otpadom, odnosno smanjenim odlaganjem na Kaštijun. Reciklažna dvorišta mogu građani besplatno donijeti, znači problematičan otpad iz kućanstva, što podrazumijeva kao na primjer stiropor, jogi madrace, zatim boje, lakove, elektronički otpad, glomazni otpad, čak i manje količine građevinskog otpada i sve to predati znači besplatno, a dalje će se Medeko baviti time da to zbrine na adekvatan način. Ovdje će se moći odlagati čak 47 vrsta otpada, a svaki će mještanin kada prvi puta donese otpad dobiti i evidencijsku karticu. Ljudima će se za svaku posjetu odlaganje udariti pečat, nakon 12 pečata imat će pravo na 2 kubika besplatnog odvoza iz kućanstva, da li glomaznog, da li zelenog otpada. Tako to su nekakve ajde benefiti koji mi dajemo našim žiteljima i naravno to je samo jedan dio u cijelom tog krugu korištenja i dovođenja, rekao bih, tog otpada koje mi prikupimo, on mora ići kod sakupljača dalje. Ovaj projekat će isto tako doprinijeti razvoju turizma, znači to je ipak kategorija više, znači gdje će svi naši mještani i naši turisti moći uredno i selektivno odlagati otpada, znači utrošili smo jako puno energije i svega kroz edukacije, znači gdje se opet zahvaljujem i fondu. Vrijednost projekta je 3 milijuna i 937 tisuća kuna, koji je s 85% sredstava sufinanciran sredstvima Kohezijskog fonda Europske unije za razdoblje 2014-2020. Zemljište površine 4,5 tisuće metara četvornih za njegovu izgradnju općini Medulin darovala je država, pa je tako općina tek sa udjelom od 350 tisuća kuna dobila projekt vrijedan ukupno gotovo 1 milijun eura. Deponiranje otpada u reciklažnom dvorištu za mještane općine Medulin biti će besplatno, dok će za pravne osobe ono biti posebno regulirano. Više sa svečanog otvaranja reciklažnog dvorišta Kamik donosimo u ovotjednom izdanju Medulinske kronike u četvrtak 18. lipnja u 20:30.